Ilijaš je mjesto koje je najviše stradalo u periodu od 1992. do 1995. godine, a više od 1000 Srba poginulo je braneći ga. Crkva Svetog proroka Ilije, koja je stara skoro 140 godina, govori o tome koliko je srpski narod bio na ovim ognjištima i koliku je žrtvu podnosio u godinama poslije egzodusa. Nedeljko Vučković, mještanin Ilijaša, tada je odlučio da ne napušta svoju kuću. Nisam nikada mijenjao mjesto boravka i na neku Božiju sreću, tako da smo ostali i čuvali ovo što i da ispadne da smo mi neki blagi melem na sve ove rane, na sve ove žrtve koje se ne mogu zacijeliti, ali eto ipak je možda lijepo što imate nas koji smo održavamo svoja ognjišta i ovu našu crkvu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić podsjetio je na februar 1996. godine ističući da je to najstradalniji mjesec za srpski narod na ovim prostorima jer je oko 120.000 Srba dobrovoljno napustilo svoja ognjišta. Preko 1000 ljudi je u periodu rata, odbrane otadžbinskog rata, ovdje stradalo braneći svoja zemljišta, svoja ognjišta, a njihova ognjišta, crkva, govori o ognjištima. Ova crkva ovdje koja je stara skoro 140 godina govori o tome koliko je srpski narod bio na ovim ognjištima i koliko je žrtvu podnosio u godinama iza, ne samo u odbrane otadžbinskom ratu, nego kao najmnogobrojniji narod na ovim prostorima u svim prethodnim ratovima. Period 1992. a 1995. je period u kojem je srpski narod pokazao da može da odbrani svoje ognjišta, da može da odbrani, odnosno prije svega da može da stvori, a potom i da odbrani Republiku Srpsku. I taj februar 1996. godine je najstradalniji mjesec za srpski narod sa ovog područja, jer je tada srpski narod odlučio da tapiju na svoju zemlju, prepusti tapiji za stvaranje Republike Srpske. Bez obzira što smo prije 25 godina izašli iz našeg grada i odlučili se za stvaranje Istočnog Sarajeva, mi nikad nećemo da zaboravimo one koji su svoje živote ugradili u Republiku Srpsku. Čin koji smo učinili 96. godine onoj hladnoj, čini mi se nikad hladnijoj zimi, a to je da napustimo sve ognjišta, jeste čin koji vjerojatno nije zabilježen u istoriji, ali to je jedan svojevrstan pečat koji smo dali Republici Srpskoj. U okviru obilježavanja 25 godina od egzodusa sarajevskih Srba večeras i sutra u Istočnom Novom Sarajevu i Palama biće odigrana predstava Sedmi dan. Za sutra je planirano polaganje vijenaca na spomen groblju Mali Zejtinlik na Sokocu, a nakon toga služenje parastosa u crkvi Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji.